Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti i mreža TV Split. Kaštelanski gradonačelnik Denis Ivanović s kaštelanskim poduzetnicima potpisao je ugovore o potporama za razvoj poduzetništva. U tu svrhu Kaštela su u proračunu osigurala pola milijuna kuna. Novčane potpore u rasponu od 15 do 50 tisuća kuna podijeljene su kaštelanskim poduzetnicima, a sve s ciljem kako bi se na području grada razvilo poduzetništvo. Dakle, radi se od pola milijuna kuna. Ovo je jedna nova mjera koju smo uveli za naše poduzetnike sa područja grada Kaštela. Dakle, radilo se o dvije mjere, dakle, novo nastalim poduzetnicima, mladim poduzetnicima, a druga je za opremanje već poduzetnika koji su postojeći, znači za kupnju dodatne opreme. Njih 15-ero dobilo je novčanu potporu, a među njima i mladi Ante Carev, vlasnik fitness centra. Prvenstveno odlučio sam se za to jer stvarno iskreno ja sam u Kaštelima dat neku ponudu, ponuditi ljudima što se tiče sportske aktivnosti, da to nije klasična teretana, radimo nešto malo drukčije, dinamičnije. Cilj života sam u sportu, radim to već 6 godina, odlučio sam se na takav potez. Naravno da me bilo strah rizika, nije mala svota novca, bar za mene uložena, ali evo, ispalo je sve na kraju dobro, ja kažem, ljudi su prepoznali. Stvarno živim to što radim, uživam u tome. Ante u svom fitness centru nudi funkcionalni fitness koji pokriva sve motoričke sposobnosti od razvoja snage, fleksibilnosti do ravnoteže, a u svijetu se to popularno zove crossfit. Potiče iz prvenstveno iz Amerike, koji je najbolji od svih sportova, od dizanja utega, atletike, gimnastike, i mi nastojimo sve to implementirati u jedno i ljude obrazovati, ja kažem, na neki aktivniji način života i kako pravilno izvoditi te bazične pokrete, na primjer od jednog čučnja, skleka, zgiba, takvih stvari. Koliko ste novčane potpore dobili i na što ćete utrošiti? 30 tisuća kuna sam dobio, planiramo uzeti 2 veslačka ergometra i 2 specifične bicikle zvane Assault Bike. A novčanu potporu od 50 tisuća kuna dobio je jedini proizvođač kraft piva na području Kaštela, koji će ovim iznosom subvencionirati kupnju strojeva. Inače, u stalnu ponudu nekoliko vrsta piva ima u planu proizvoditi i sezonska piva, kako bi se za svakoga pronašlo nešto. Inače, ovo smo ušli prije svega iz hobija, gdje smo čisto želi iskušati da li mi možemo proizvesti pivo. Od 2011. godine uspješno proizvodimo za sebe, za našu familiju, naše prijatelje, i onda smo odlučili jednostavno napraviti dodatni iskorak i to sve skupa komercijalizirati. Otvorili smo firmu i krenuli u poduzetničke vode. Svi poduzetnici koji su dobili novčane potpore za sada dobro posluju, otkrio nam je Ivanović. Normalno, nama isto je interes da dobro posluju, ipak su i oni ti koji pune gradski proračun, i ovo je, ajmo reći, jedan uzvrat njima da im pomognemo u njihovom poslovanju. Kaštelanski gradonačelnik naglasio je kako će se i iduće godine iz proračuna izdvojiti sredstva za poduzetnike, ali da će se potpore dijeliti i poljoprivrednicima. Za godinu dana u Kaštelima bi trebala biti izgrađena ribarska luka Brižine. Naime, započeli su radovi na tom projektu koji je vrijedan oko 44 milijuna kuna. Većina tog iznosa, 36 milijuna, dobivena je iz EU fonda za razvoj pomorskog ribarstva. Splitsko-dalmatinska lučka uprava na projektu je započela raditi prije 3 godine. To je luka koja će biti namijenjena ribarima. U njoj će ribari moći servisirati svoje ribolovne alate, napraviti opskrbu i skrcati ribu. Rok za dovršetak radova je godinu dana, odnosno luka bi u funkciji trebala biti u drugoj polovini 2020. godine. Neurologija je medicinska disciplina koja istražuje strukturu, funkcije i bolesti živčanog sustava. Posebno se bavi opisom i objašnjenjem kliničke slike bolesti prouzročene patološkim procesima i lezijama u određenim strukturama živčanog sustava ili poremećajima u njegovom funkcioniranju. Čim se najčešće susreću neurolozi u splitskoj bolnici i s kojima se problemima bore, donosimo u prilogu koji slijedi. Na klinici za neurologiju liječi se čitav niz bolesti. Odnedavno su liječnicima administrativno priznate uže specijalizacije s područja neurologije. Svi liječimo sve što se tiče neurologije. Neki od nas se bave više sa nekim bolestima,
ali svi liječimo, radimo i opću ambulantu, tako da osobno sam se unutar neurologije opredijelio za dio koji se naziva neuromuskularne bolesti, koji uključuje razne bolesti kao što je recimo miastenija gravis, bolest motornog neurona, razne druge mišićne bolesti, znači to je taj spektar bolesnika. Međutim, u svom radu, naravno, pogotovo u polikliničkom dijelu, imam dosta bolesnika i sa glavoboljama i sa križoboljama, sa moždanim udarima, sa Parkinsonovom bolesti, znači sve bolesti koje spadaju u djelokrug rada jednog neurologa. Upravo simptomi kao što su nedostatak, rekli bi, neke životne energije kod starijih bolesnika može biti početni znak demencije. Pa evo, možemo apelirati na našu javnost da ukoliko primijete kod svojih ukućana neke od tih simptoma, da se povlače u sebe, da manje komuniciraju, to se primijeti u svakodnevnim situacijama. Za stolom obiteljskim, za ručkom, za večerom, baka, djeda koji su prije puno pričali, odjedan put počinju malo manje pričati, manje postavljati pitanja, manje se uključivati u konverzaciju dijagnostičke pretrage. Isto tako, analogno bi mogli navesti neke simptome za mnoge druge simptome bolesti u neurologiji, kao što su moždani udar, Parkinsonova bolest. Nedavno su organizirani mirni prosvjedi zbog premalih plaća i nedovoljnog broja zaposlenih u zdravstvu. Predstojnik klinike za neurologiju KBC-a Split ističe kako je veliki problem nedostatak osoblja za što se još vode bitke. Što se tiče organizacije posla, organizacija posla je isto zahtjeva da je služba organizirana kroz 24 sata, što zahtjeva da su ljudi na raspolaganju i po danu i po noći, nakon noćne smjene ne mogu obavljati svoje uobičajene funkcije koje bi mogli obavljati da rade samo kroz jutro, tako da neke stvari su jednostavno zadane i morate se prilagoditi takvim stvarima. Što se tiče same organizacije posla, naš stacionar klinike za neurologiju je pokriven naravno sa 24-satnom službom, a poliklinika je pokrivena samo sa radom u jutarnjim satima, upravo zbog nedostatka liječnika. Znači, kadrovski nedostatak ne li je samo liječnika, nego i medicinskih sestara bi istaknuo kao nekakav vodeći problem, odnosno nedostatak rada naše klinike, ali mislim ne samo naše klinike, nego cijele bolnice, jer da imamo više na raspolaganju više medicinskog osoblja, bi recimo mogli organizirati rad u popodnevnim satima, s time rasteretiti liste čekanja i omogućiti našim bolesnicima što prije da ostvare svoje potrebu za svojim uslugama koje imaju, a s time smo, kažem, ograničeni zbog tog kadrovskog deficit. Liječnici se drže u korak s vremenom, te se i dalje educiraju. Uz dužno poštovanje svim drugim strukama, mislim da nema baš puno drugih struka koji zahtijevaju maksimalan angažman, jer, kaže, ne možete raditi svaki dan sa pacijentom, a da pri tome ne sudjelujete i dušom i srcem. Ako radite kako treba i ako ste maksimalno angažirani, onda će vam i rezultati vašeg liječenja biti učinkovitiji i bolji. Kažem, zadaća nam je, pogotovo nama koji smo uključeni u znanstveni rad i rad na fakultetu, zadaća nam je i educirati se, tako da nekad zato imamo manje vremena, nekad više. Kad smo umorni iz dežurstva ili rada vikendom, naravno da svak želi provesti puno više vremena i sa obitelji, ali evo, moramo pronaći vrijeme i za edukaciju. Kako ga pronalazimo? Pa pronalazimo ga između ostalog i povremenim odlascima na kongrese. Iako je neurologija u Hrvatskoj relativno mlada klinička disciplina, zahvaljujući sretnim okolnostima, povoljnih utjecaja kulturne tradicije i jakim ličnostima neurološke strukture, hrvatska je neurologija u nekoliko desetljeća uspjela nadoknaditi zaostatke u odnosu na puno bogatije i društveno-gospodarski razvijene zemlje EU.
Hrvatska Mensa je ove godine sudjeluje u obilježavanju Međunarodnog dana inteligencije. Uvjete za učlanjenje u Hrvatsku Mensu, općenito za bilo koju mensu u svijetu, ima 2% ljudi. Međutim, nešto više od 20% ljudi koji pristupe testiranju prolazi taj test. Na testiranje dolaze oni koji vjeruju da mogu proći. Svaki rezultat iznad 120 ili 115 je IQ jako dobar. Mensa nije elitno društvo. U Hrvatskoj broji 777 članova koji plaćaju članarinu, a nešto više od 4000 ljudi u Hrvatskoj je steklo uvjete za učlanjenje. Mensa diljem Hrvatske provodi testove inteligencije, pa tako i u Splitu. Splitski klub Trudnica i roditelja u listopadu slavi 15. rođendan. Priča o klubu započela još 2002. godine kada se na zahtjev trudnica, a zahvaljujući entuzijazmu nekoliko stručnjaka s područja perinatalne medicine, počinju održavati predavanja ginekologa, psihologa, pedijatara, fizioterapeuta. Predavanje i radionice u klubu pokazali su se kao izvrstan način da budući roditelji kroz razgovor sa stručnjacima izvan strogih okvira zdravstvenih ustanova i neopterećeni odnosom liječnik-pacijent riješe sve dvojbe i strahove po pitanju trudnoće, poroda i novorođenčeta. Trudnoća je lijepo i intenzivno razdoblje u životu svake žene. Za promjene koje žena doživljava i pomoć u istima, uz mnoštvo savjeta pomaže klub Trudnica i roditelja Split. Pa 15 godina kao i kod svake udruge, jer je financiranje uvijek teško, je zapravo zanimljivo. Na neki način ja uvijek poštivam izuzetno projektni rad jer vas nauči da zapravo rezultati i ono što vas potiče da radite dalje. Što se tiče naših 15 godina, ja sa zahvalnosti svim donatorima, suradnicima, partnerima mogu reći da smo uspješno zapravo od jedne male udruge koja je brojila svega 100 članova došli do udruge koja ima preko 3200 članova, da smo prepoznati u široj našoj županiji po projektu Znanjem do poroda bez straha, odnosno one to često naše trudnice znaju zvati tečaj za trudnice. Također smo svoje djelovanje proširili i na područje roditeljstva, pa tako u gradskoj knjižnici Marka Marulića već 5 godina održavamo ponedjeljkom predavanja Male tajne roditeljstva, gdje ne samo educiramo roditelje, već odgajatelje, stručne suradnike i zapravo na taj način pomažemo lakšem odgoju djece. Slavimo 15 godina, lip je veliki broj, zadovoljni smo, volimo da klub raste, da se razvija, težimo tome. I tako ćemo i nastaviti. Dolaze li i očevi educirati se? Pa mogu vam reći zapravo da je razlika velika. Na početku kad smo krenuli bilo je svega 20% majke koje su dolazile u partnerstvu sa očevima. Danas je situacija potpuno drugačija. Prema našim evaluacijskim podacima 50% ih dolazi u paru. Tate najčešće dolaze na disanje i relaksaciju na porodu, znači osjećaju se jako korisnim. U tom dijelu ono što je interesantno, isto tako predavanja koje drže patronažna sestra Zora Matićin je vrlo interesantno, što znači da su uključeni u ovaj odgojni element mijenjanja pelena, kupanja, što je vrlo pohvalno. Znači, vremena su se zaista promijenila, pristup roditeljstvu je mnogo drugačija, trudnoća je prestala biti samo zapravo stvar majke. Jedan od brojnih programa je vježbanje. Fizioterapeuti kluba trudnica i roditelja educirani su za područje zdravlja žene. Radimo ono od čega smo krenuli, a to je zapravo promičemo zdravlje kroz vježbe trudnica i mladih majki. Tako da evo već 15 godina smo prepoznato mjesto na kojem se dolazi vježbati u trudnoći. Pa evo ovaj posao je jedan od najljepših na svijetu. Znači radim sa trudnicama, radim sa populacijom koja će nam donijeti novi život na ovaj svijet. Sve vježbe su prilagođene, sva predavanja, sve za naše trudnice. Radimo već dugi niz godina. Rade fizioterapeuti koji su educirani za vježbe za promicanje zdravlje žena. Znači svih dobnih skupina, pogotovo za naše trudnice. Znači vježbamo u različitim terminima, u malim grupama i to bude jedno veliko zadovoljstvo i na radost naših trudnica, ali i na nas, za radost nas fizioterapeuta kad vidimo rezultate. Naše trudnice su stvarno zadovoljne. Trudnice koje su vježbale u prvoj trudnoći
uvijek se vrate u svakoj sljedećoj trudnoći, a možda i trudnice koje nisu vježbale u našem klubu dođu na preporuku drugih trudnica ili jednostavno kad googlate vidite da je klub trudnica jako poznati, da su naše klijentice zadovoljne i baš zbog toga dolaze u naš klub. Edukacija je savršena, Ana nam se potrudi zbilja dobro objasniti sve korake kako se ponašati u trudnoći i kako dočekati spremni porod. Preporučujem svakoj trudnici da dođe na vježbe i da ostane aktivna u trudnoći. Kroz predavanja, radionice, vježbe i aktivnosti podrške pomažu budućim roditeljima da uspješno i odgovorno ostvare najvažniju i najzahtjevniju životnu ulogu, ulogu roditeljstva. Slijede sportske minute koje je priredio kolega Hrvoje Šibenik. Poštovani gledatelji, srećan pozdrav. Dobrodošli u sportske minute u vijestima mreže TV Split. Kao i u svim gradovima u Hrvatskoj, ali i u ostalim zemljama Europske unije, i u Splitu se obilježio Europski dan bez poginulih u prometu, a na inicijativu mreže prometnih policija država Europe. U sklopu ovog projekta još od početka rujna provodile su se brojne aktivnosti, a u njih se uključio i Biciklistički savez Splitsko-dalmatinske županije. Osnovna škola Žnjan Pazigrad u sklopu edukacijsko-prezentacijskog projekta Sigurnost biciklista proglašena je prvom školom prijateljem bicikala u Splitsko-dalmatinskoj županiji. S veseljem primam ovu nagradu ili priznanje koje smo dobili i moram kazati da s ponosom smo na neki način sportska škola. Prošle školske godine smo dakle u tri natjecanja velika postigli rezultate na državnoj razini, što mislim da se rijetko koja škola u Hrvatskoj može pohvaliti. Dakle, promičemo zaista jedan stil zdravog življenja. Djeci dajemo nekakve prave vrijednosti, usmjeravamo ih, pa je evo i ovaj događaj u tom nekom smjeru. Dakle, ne samo da smo sportska škola, ne samo da danas sa ovim danom postajemo škola koja je prijatelj biciklizma, nego i u svim ostalim segmentima života nastojimo taj nekakav smjer gajiti. Dakle, osim sporta, dakle, jedina smo škola u Splitu koja dakle, djeci daje zdrave obroke. Osim toga, dakle, recikliramo, odvajamo otpad. Ove godine krećemo sa kompostiranjem. Dakle, u svakom smislu nastavimo ovoj djeci dati jedan temelj za neku dobru budućnost. Ono što smo mi kao odrasli na neki način odvojili se od prirode i izgubili nekako jedan dobar smjer održivog razvoja, želimo njima dati kao zalog naše dobre budućnosti. Prilikom izuzetno sadržajnog programa najviše su uživali oni najmlađi, naročito kada su nakon predavanja mogli sjesti na svoje bicikle i provozati se ispred škole te trenirati spretnost na postavljenom poligonu. Naučio sam da vozimo bicikla s desne strane, kad prelazimo pješački, gledamo lijevo, desno pa opet lijevo. Vozimo kad smo na biciklu i prelazimo pješački, ne smo bi na biciklu, nego ga moramo gurat. Često sam na biciklu, oko škole, vozim se. Imaš li neugodnih iskustava sa vozačima? Ne. Znači, paze na vas? Da. Ja bih prvo pohvalio i učenika i nastavnika osnovne škole Žnjan Pazdigrad. Između 80 i 100 djece je došlo jutros na biciklama, svi su donijeli kacige i vidjeli ste da se podiže svijest o korištenju biciklističke kacige i bicikle kao prijevoznog sredstva. Neki smo im poligon napravili čisto da oni steknu malo osjećaj sigurnosti vožnje bicikle, jer današnja djeca jako loše voze biciklu za razliku od djece prije 20-30 godina. Danas čak 50% djece ne može držati pravac duže od 20 metara i te neke osnovne tehničke stvari. To je Europski dan bez poginulih u prometu. Danas je preventivno represivne aktivnosti, provodimo ga i ovdje i na području cijele naše županije, odnosno policijske uprave. Kao što sam rekao, preventivno represivnog karaktera, u pravilu naši policijski službenici upozoravaju, dok za ne teška kršenja prometnih propisa i sankcioniraju. Danas se uključila znači, osnovna škola Pazigrad, zajedno sa Biciklističkim savezom Splitsko-dalmatinske županije. Svi zajedno smo evo, na neki način partneri u ovom provođenju akcije. Djeca, što je najbitnije, moraju uvijek koristiti zaštitna sredstva. I sva djeca ispod 14. godine moraju imati nekoga s ovom starijeg od 14 godina ili eventualno ako završe program sigurne vožnje u autoklubovima. Cilj ovakvih događanja prvenstveno je osvijestiti one najmlađe ali i odrasle na važnost poštivanja prometnih pravila kako bi se smanjilo stradavanje na prometnicama.
Najveće natjecanje u lovu liganja na Jadranu održat će se sljedeći tjedan, u subotu 5. listopada u Kaštelanskom zaljevu, a u organizaciji športsko-ribolovnog kluba Srdela iz Kašta Starog. U sklopu lignijade održat će se i natjecanje u pripremi brudeta. Nema sumnje kako će ova manifestacija izazvati veliki interes, te kako uzbuđenja, dobre spize, a na kraju i zabave neće nedostajati. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite s nama, slijedi vremenska prognoza, te naravno i dalje pratite program Mreže TV Split.